Pa Hrvatska je jedna od rijetkih zemalja koja ima sreću da ima dobro posložen zdravstveni sustav, pa je unatoč korona krizi uspjela ponovno pokrenuti sve programe ranog otkrivanja karcinoma. To je jasno svima potpuno razvidno da je od ogromnog značaja, a na taj način dodatno smo i onaj strah koji postoji kod naših ljudi da zbog korone će biti prekasno ili slabo dijagnosticirani, dobrim dijelom razriješili i otklonili. Što se tiče samog programa ranog otkrivanja karcinoma pluća, on je po prvi puta krenuo, jer nije prije postojala tehnološka mogućnost za tako nešto, da se može dobro činiti. To se dogodilo činjenicom da su CT uređaji nove generacije u stanju sa malom dozom zračenja rano otkrivati male promjene u plućima iz kojih će se razviti karcinom, a onda je Hrvatska uspjela složiti ne samo program ranog otkrivanja, nego je uspjela uvući unutra programe umjetne inteligencije, što znači da očitavanje tih CT-a dominantno radi se automatski i 3D analizom određivanje volumena i dostupno je svim centrima u Republici Hrvatskoj kroz mrežu telemedicine kojom šalju neobrađeni CT na Jordanovac u KBC Zagreb i dobiju natrag programom obrađeni CT. Drugo što smo imali u Hrvatskoj mogućnost, a onda smo ugradili u ovaj program ranog probira, je činjenica da su svi liječnici obiteljske medicine povezani kroz CEZIH, pa smo na to nadogradili jednu platformu informatičku kroz koju liječnici obiteljske izravno naručuju osobe sa povećanim rizikom da razviju karcinom pluća na CT u jedan od 16 centara diljem Lijepe naše u 11 gradova. I sve to skupa je provjereno, svuda funkcionira, svuda je stavljeno u funkciju i u ovom trenu već više od 300 ljudi sa visokim rizikom je snimljeno, učinjen je CT i otkriveni su i prvi karcinomi. Tako da je to jedan program koji je sada krenuo i koji će u pravom smislu biti implementiran u cijeloj Hrvatskoj, a njegova provedba će cijelo vrijeme biti vođena i kontrolirana od liječnika obiteljske i jasno regulatornih tijela, to je Hrvatski zavod za javno zdravstvo i Ministarstvo zdravlja. A sve skupa plaća Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje. Dakle, možemo reći jedan idealni scenarij kako dobro izgledaju sustavi dobro socijalno posloženog zdravstva.